Evo, lijepo sunčano je, došlo je već, jesen je, temperatura je stvarno super. I došlo je vrijeme da napravimo ono o čemu smo pričali prije 2 mjeseca. Znači, onu neku analizu tog putovanja u Maroko, o tome što sam naučio u Maroku, o Maroku i o samom sebi i što sam naučio o putovanju sa motorom. Ne znam gdje da počnem, da budem iskren. Nisam pripremio ništa posebno, nego ću ovako čisto iz glave pa da im šta mi padne na pamet. Prvo ću pričati o onome šta mi je lagano, ili šta mi je lagano za objasniti, a to je pričat ću o samom sebi i o mom osobnom putovanju, ili šta se meni događalo kroz te dane putovanja u Maroku, kako sam ja doživio sve to skupa. Jedan mi je prijatelj rekao, možeš putovati 1000 kilometara, na primjer, i otići u Južnu Ameriku, ali jednostavno ćeš naći istu kulturu koju ovdje u Španjolskoj. A s druge strane, na samo 1000 kilometara, sa brodom 45 minuta, preći s jedne strane na drugu, nalaziš se u Africi i to je totalno drugi svijet. To je totalno druga planeta. I šta se toga tiče, stvarno čovjek je bio u pravu. Siđeš s broda, već na granici sa Marokom osjećaš se drugačije, vidiš da si na nekom drugom mjestu. Znači, jezik je drugi, kultura je druga, ljudi izgledaju drugačije. Nekako, baš se osjećaš kao da si otišao negdje stvarno daleko, a u biti iz Španjolske u Maroko, znači iz Europe u Afriku, literalno, kao što sam prije rekao, to su 45 minuta, s brodom. Naprimjer, ovdje kad putujem po Europi ili po Španjolskoj, uvijek imam osjećaj da sam kući, šta god da mi bude, mogu da nazovem na telefon službu, ovu kako se zove, pomoći na cesti, ili imam sve servise koji mi trebaju, bez ikakvih problema, znači kupiti neku robu, dijelove za motor, mehaničara, tako te neke stvari, znači sve je pristupačno. A kad pređeš u Maroko, nekako se osjećaš totalno sam, znači kao da ovisiš sam o sebi. Zapravo i ovisiš sam o sebi, ali činjenica je da nemaš sve one servise koje imaš u Europi. Ja sam namjerno odabrao ruralne zone, da vidim kako izgleda, znači, život u tim sredinama. Znao sam da u gradovima, u velikim gradovima svugdje je isto, manje više, svejedno u koju državu ideš, veliki gradovi, pa imaju sve servise, puni su ljudi, možeš naći šta god ti treba i nekako svi izgledaju isto, svejedno u kojoj su državi, nekako da svi izgledaju isto. Znači, dinamika života u njima je ista. A u tim ruralnim zonama zapravo vidiš razlike kulturne, gdje se nije globaliziralo toliko u velikim gradovima, nego jednostavno ruralna sredina zadrži svoju tradiciju, svoje običaje i svoj način življenja. Meni je osobno ono što sam najviše primijetio, to da sam se nisam osjećao nikakvu sigurnost. Znao sam da u bilo kakvom momentu, ako se motor pokvari usred ničega ili ako mi se nešto desi, da nije baš šala, znaš, nije kao nazoveš vučnu službu i ideš kući, nego bio bi veliki problem šta god da se desi i po pitanju zdravlja isto, jer na onim velikim vrućinama to zapravo nisam uopće ni smatrao da će biti to tako intenzivno, jer općenito volim da se izložim nekakvim ekstremnim situacijama, ali nisam uračunao dobro te velike temperature. Onaj dan kad je bilo 46 stupnjeva, ujete, samo kad mislim o tome, čisto kad dišeš, teško je disati tako vruć zrak i unutar osjećaš kao neku paniku u prsima i u stomaku i osjećaš da neke trnice u rukama. Mislim, stvarno neugodna situacija te velike temperature i nije se s tim zezat, jer bilo kakva pogreška može dovesti do nekih fatalnih posljedica.
Onda opet, znači, biti bijeli čovjek u toj drugoj sredini, jel, o tom nikad nisam isto razmišljao kako će to biti ako ja budem jedini bijelac tamo. Veći dio puta sam bio zapravo jedini bijelac, naročito u tim ruralnim zonama gdje turisti ne idu ili znatiželjnici isto ne idu. Iznimno je čudan osjećaj. Mislim, nisam osjećao nešto posebno, tu težinu toga što sam bijel, ali ipak sam bio svjestan da sam drugačiji od sviju tamo, jel? Pokušao sam isto nešto puno ne komunicirati sa lokalnim stanovnicima. Prvo što je bila ona barijera jezika, i to je iznimno velika barijera, kad ne možeš komunicirati s nekim, to stvarno komplicira puno stvari. A ono, bazičnu komunikaciju oko hrane, benzina, smještaja, i to se može naći svugdje, to ono, s rukama, ako pokazuješ neke znakove, svi te razumiju, ali ako želiš imati neki malo dublji razgovor, stvarno je frustrantno iskustvo, ono. Rekao bi čak bolno za nekog poput mene ko voli da priča i da se druži sa ljudima. Sam se nisam osjetio onu neku usamljenost, ajmo reći, kroz te dane nisam osjetio. Drago mi je biti sam, drago mi je biti u prirodi, drago mi je biti u aventuri. Znači, nisam nostalgičar, mada kod kuće čeka žena, djeca, zapravo kćer, jer nemam ja toliko djece, ali ne osjećam nisam osjećao usamljenost. Istina još, što sam primijetio, na primjer, ove videe, kad bih pravio, osjećao sam se kao da je neko sa mnom. Znao sam da će te videe neko vidjeti. Ne radi se tu o nekom velikom broju ljudi, ali čisto da je bila sama jedna osoba koja je pratila to putovanje, to je već nekako čovjek nije sam. Znači, ne osjećaš se tako samim. A da, još jednu stvar koju bih htio nadodat, što se mog osobnog putovanja tiče, biti ponovo u kontaktu sa siromaštvom me je pogodilo. To me je pogodilo i danima poslije putovanja morao sam to nekako sažvakat da me ne opsjedne, jer iznimno je teško vidjeti siromaštvo, naročito gore na visokom atlasu gdje ljudi samo ono žele vode. Ni da im daš pare da kupe, nemaju gdje kupiti tu vodu. Znači oni se tamo stoje pored ceste i pitaju da im neko da vode. To mi je stvarno bio sam ja i u životu i bez hrane i bez para, ali biti žedan i ne moći piti vode, to mi je nešto strašno, to mi zvuči kao neki horror film. To je stvarno bilo teško za vidjeti, to me je pogodilo i sad kad mislim o tome nije mi lako. I još jedna stvar koja me je pogodila, da muškarci i žene mojih godina, znači 40, između 40 i 50 godina su totalno istrošeni. Puno muškaraca nema zubalo, pretpostavljam zbog kondicija i uvjeta higijenskih, i iznimno su istrošeni zbog sunca i teškog života i pretpostavljam loše ishrane. To bi bilo nešto onako što me je pogodilo negativno, recimo. Ono što je bilo pozitivno za mene, to je bila priroda. Mada nema stabala i iznimno je teško opstati u takvoj okolini ili uopće biti, ono što kažu, gustat. To je stvarno teško kad je iznad 40 stupnjeva. Visoki atlas je bio predivan. Bio je nepristupačan, bio je težak za živjet, pretpostavljam. Ali ljepota te prirode je nešto nevjerovatno. Ta planina ili taj planinski vijenac je stvarno moćan, potentan, što kažu. To mi je bilo super, to stvarno neki divan osjećaj i biti usred ničega, kad znaš da na 100 kilometara barem ispred i iza tebe nema ništa, nema nikog, nema naselja, nema seoca, nema ništa, da je totalno dezertična zona, napuštena, pustinska. Nije pustinja jer nije pješčana, ali to je ona kao pustinja gore u planini gdje stvarno nema nikakvog života. To mi je bilo dobro, biti samo gore usred ničega. Ima nešto lijepo u tom osjećaju usamljenosti.